realizacije ovoga sjajnog projekta, novog sortirnog centra ovdje u Velikoj Gorici. Vi ste ovo toliko dobro organizirali da je gospodin Vukušić rezimirao gotovo 80% točaka koje su ovdje u mom govoru pripremljene, pa ću reći nekoliko bitnih stvari koje mi se čine izrazito važno. Prvo, Hrvatska pošta je jedna od onih društava koje je ne samo u nadležnosti ministra Butkovića, nego jedna od društava koje je praktički 100% u vlasništvu Republike Hrvatske. I dobro je čuti da društvo koje zapošljava više od 10.000 ljudi u proteklih nekoliko godina, a naročito mandatove vlade, ima snage i znanja i umijeća da iznese investiciju od preko 350 milijuna kuna. Vi time ispunjavate onu važnu ulogu državnih poduzeća da pridonosite javnim ulaganjima. To je jedna snažna poruka, mislim da ste sa ovim projektom koji, koliko shvaćam, je dugo stajao kao ideja, ali u konačnici vašom aktivnošću realiziran upravo u protekle 2 godine i 4 mjeseca. Možda je i stroj po stresu.